Ja sam Damir Golik, član OPG-a Grabrović iz Osijeka. Bavimo se uzgojem i prodajem cvijeća, vrtnog i balkonskog cvijeća, uključujući i krizanteme povodom blagdana svih svetih. Mi smo već četvrta generacija koja se bavi ovim poslom, tako da imamo dugu tradiciju u uzgoju i prodaji vrtnog i balkonskog cvijeća. Sad trenutno su aktualne krizanteme, naravno. Krizanteme u principu, njihova sadnja počinje negdje u 5. i 6. mjesecu, s tim da ima dvije vrste ove multiflore i grandiflore, one sa krupnim cvijetom. Tako da ima malo razlike u uzgoju, s tim da evo, svaka godina ima nešto novo svoje nosi, tako i ova je bila iznimno zahtjevna za uzgoj zbog velikih vrućina. Tako da je bilo je teško tempirati i prihranu i navodnjavanje i na kraju je čak i kasnila cvatnja unatoč velikim temperaturama, poremetila se vegetacija. Pa multiflore se posade sadnice se posade u kaliće, prvo se zaljeva od ozgo, kad prerastu, onda se stavljaju na kad prerastu u posudu, onda se stavljaju na kapaljke i cijelo vrijeme se svaki dan se mora zaljevati. Kasnije se mora prihranjivati da bi one dobile lijep oblik i lijepo narasle. Grandiflore, krupnocvjetne, one se sade nešto kasnije, s tim da njih je potrebno zamračivati nekih 15-20 dana do mjesec dana, ovisi kako koja sorta, da bi procvjetale sada u ovo vrijeme. I moraju se čistiti pupovi da bi ostao samo jedan pup i bio tako krupan cvijet. Naravno, tu se još uključuje zaštita bilja, nametnici i sve ostalo. Pa godina je, već sam spomenuo, bila iznimno zahtjevna za uzgoj krizantema zbog ekstremnih vrućina. Bilo je teško tempirati zaljevanje, prehranjivanje. Samim tim dosta biljaka je nestalo, nešto se sušilo. Nešto nije ni krenilo kako treba, pa se moralo ponovo saditi. I na kraju sad teško su biljke rasle, unatoč tome što smo im davali prihranu i pokušavali ih nekako potaknuti da rastu, ali one kod su bile blokirane. Sad na kraju ipak su nekako dosegle veličinu koju mi želimo, ali je kasnila cvatnja. To mislim da je ono na području cijele Hrvatske ista priča, tako da makar uspjeli smo nekako istempira da ipak ima cvijeta, da to ono liči na krizantemu kakva bi trebala biti, da ne bude samo zeleno. Pa, naš posao je u principu obiteljski posao, tako da ovo što radimo, sve radimo mi iz obitelji. Nemamo nikog da nam pomaže. Znači, ovo je isključivo obiteljski posao, tako da za sada teško je naći nekog da ti pomogne. Dok budemo mogli, dok bude zdravlja, mi ćemo nastojati ovo raditi na ovakav način. A mi smo već četvrta generacija koja se bavi ovim poslom. Sad mislim da naša čerka, ne znam da li će to nastaviti, sumnjam. Dosta je to zahtjevan posao, traži dosta odricanja, tako da vjerujem da koji svi mladi da će ona vjerojatno se odlučiti za nešto drugo, ali nikad se ne zna. Može se ipak odlučiti za ovo. Naš OPG Grabrović se bavi uzgojem i prodajem i vrtnog i balkanskog cvijeća, tako da u principu mi krećemo negdje u proljeće sa prodajom naših gotovih proizvoda, da sadnja kreće ranije. Znači, krećemo sa proljetnicama, mačkice, jaglaci, trtinčice, potočnice, da bi nastavili sa ljetnicama tijekom 4., 5. mjeseca, 6. To su, ne znam, muškatne surfinije, potunije, begonije, karanfili, ageratumi, ima širok spektar, ima puno vrsta cvijeća koje radimo. I naša neka prodaja sezona tog ljetnog cvijeća završava negdje u 7. mjesecu otprilike, 7. i 8. mjesec, s tim da su onda već posađene krizanteme, onda već brinemo o krizantemama i opet u 9. mjesecu krećemo sa mačuhicama i u 10. nastavljamo sa krizantemama, tako da je to neki otprilike onako poluzatvoreni krug. Proces proizvodnje krizantema traje, evo kažem, tamo kraj 5. mjeseca pa do sada, ali sad je ono finalni proizvod. To je. Nekad uzmemo neke ranije sorte krizantema,
tako da imamo malo ranije za prodaju, ali u principu prodaja počinje tamo negdje polovicom 10. mjeseca, pa recimo do prvog 11. Što se tiče same proizvodnje krizantema i ostalog cvijeća, zemlja koju koristimo, posude koju koristimo, gnojivo koje koristimo, zaštita bilja, sve je poskupilo, tako da iz godine u godinu sve to nijansu poskupi, ono, euro, dva, tri, nešto više. Tako da nekako uspijevamo nadomjestiti te troškove s tim što sami radimo, ne plaćamo nikog da nam pomaže, nemamo previše slobodnog vremena, tako da ne povećavamo cijene krajnjeg proizvoda na uštrb kupaca, ali zato se moramo više mi potruditi oko proizvodnje. Naš proizvod sad, ovaj završni koji sad ide u prodaju, sad je aktualno za Dan svih svetih, mi prodajemo krizanteme, ove multiflore, u principu za 8 eura, a ove krupnocvjetne prodajemo za 12 eura.